Evo ga, odi Slaven. Tu se pokaži pred kameru prvo. Evo vidiš Slaven. Ja ću ti sad kreativno oslikavati, ukrašavati ovu tu krpicu. Aha. Vidiš? Pa ti gledaj malo primjer kako ću ja to raditi. Aha. Tako, poslije ovoga ćeš ti meni crtati po majici. Znači, aha, isto sa sprej bojama. Može. Sličnim, drugačijima. Znači, evo, dragi moji prijatelji, gledatelji, ja ću ovo lijepo... Još jedna kreativna radionica, još jedna ukrasna krpica će biti, napravit ćemo lijepo. A ti sad se tamo daj, tu, sad buš ti mene. I okreneš se, tu, bitno da tu nisi, znači da ne smetaš. Eto ga. Sad Slaven, gledaj kako ja crtam. Sad gledaj. Kao srce. Pa kao cvjetić. Ćeš meni na majicu više, to je tako sada, ima malo mjesta, ima na ovoj krpi, znaš. Aha. Opet uživam u kreativnom radu sa sprej bojama, hoho. Wow, ko kreativno, a? Lijepo. Baš fora, zar ne? Wow, kako ti se sviđa Slavenić? Super. Evo ga, jako kreativno. Vidiš primjer, a? Eto, nemam, ovo je mala krpica, to nemam šta puno više zacrtati. Evo, izložbeni primjerak. Tako ćemo mi, kad bude fino, kad bi htio neko i kupiti tu krasnu krpicu, evo ga. Ovo će se tu sad sušiti. Da, da. Odi sad tu.
Odi pohvali kreativni rad moj tu. To je lijepi rad Marija Devajića. Sladevci, ono, nek nas lajkaju, kako ti znaš. Nek nas lajkaju. Evo ga. Sad ćemo to još i poslikati. S ovim drugim mobitelom. Evo ga. Kreativno. Evo, imaš još šta za reći? Nemam ništa. Evo ga. To je to. Uživajte u programu i u drugim kreativnim radionicama, što ćemo ih imati i što ćemo lijepo raditi, kreirati, stvarati zabavni i kreativni sadržaj. Eto. Slaven, eto. Uživajte u pogledu ove lijepe, prekrasne, kreativne fotografije remek dijela svjetskih muzeja. Super, baš ono lijepo, sjaj, pravi sjaj zavičaja. U sljedećoj epizodi imati ćete priliku vidjeti prijatelja Slavena kako mi crta po majici. To će biti fora i zanimljivo. Bacimo još malo pogled na kreativne radove iz prošle epizode. To je moja online izložba. Naravno, biti će toga s vremenom još, jer je meni to veoma zabavno raditi i kreirati. Lijepi vam i topli kreativni pozdrav od, evo, i mojih kućnih ljubimaca, kornjače i mačkice, mačka. I tu smo lijepi, kreativni i fora ispali. Eto, vidite kako sam ja zabavan i kreativan. Uživajte u programu. Živjeli!